Dosadno mi je. A što da danas radim? Ako ti se čini da ti je svaki dan isti, da se ništa zanimljivo ne događa, ako ti je dosadno, znaj da vlastitim rukama možeš svašta napraviti. I zato krenimo. Ideja ima mnogo. Možeš započeti voditi tjedni kalendar o vremenskim promjenama u proljeće. Možda ti se čini da je svaki dan isti, ali to nije tako, naročito u proljeće. Ponekad je jedan dan sunčan, drugi je oblačan, treći može biti kišovit, zatim se može pojaviti magla. Zato si nacrtaj kalendar, unesi sve dane tjedna, unesi datume, promatraj promjene koje se događaju u prirodi te ih unesi u svoj kalendar. Na kraju tjedna ili na kraju mjeseca bit ćeš iznenađen koliko se zaista promjena u proljeće događa. Ukoliko u svom stanu ili u kući imaš sobne biljke, posveti im pažnju. Zalij ih, obriši prašinu sa listova i vidjet ćeš kako će ti kuća izgledati puno urednije. Uz pomoć starije osobe ispeci jedan jednostavan kolač. Iznenadi svoje ukućane. Pospremanje sobe je uvijek dobra ideja kad ti je dosadno. Sigurna sam da imaš igračke s kojima se davno nisi igrao. Prema tome, kreni. Uđi u svoju sobu, pospremi sve igračke, poigraj se s onima s kojima se dugo nisi igrao i na kraju ih sve lijepo vrati na mjesto. One igračke koje ti više nisu zanimljive, spakiraj u kutiju i pokloni nekome kome misliš da će dobro doći. Vrijeme je da iz ormara izvučeš proljetnu odjeću i proljetnu obuću. Zimsku odjeću i obuću operi, cipele i tenisice ščetkaj, pospremi na mjesto jer treba će ti opet kroz neko vrijeme. Možeš nazvati baku, strica, prijatelja. S njima možeš razgovarati o tome kako se osjećaju, što su danas doručkovali, da li pomažu oko kuhanja ručka, pripremaju li neke kolače, možeš razgovarati o vremenskim prilikama, čitaju li neke zanimljive knjige, jesu li pogledali neki dobar film u zadnje vrijeme, koju vrstu glazbe slušaju, piše li tvoj prijatelj redovito zadaću ili nešto zanimljivo nacrtao, ide li u šetnju sa psom, slaže li puzle, je li tvoj prijatelj nazvao nekog prijatelja iz škole i tome slično. Provjeri u TV programu kada igra zanimljivi film te ga pogledaj sa svojom obitelji. Prelistavanje obiteljskih albuma uvijek je zanimljiva aktivnost. Možeš se prisjetiti kako si izgledao kad si bio mali, kako su tvoji roditelji, bake, djedovi izgledali kad su bili mali. Poslušaj neke priče koje možda odavno nisi čuo ili si ih zaboravio. Ako voliš crtati i imaš kućnog ljubimca, možeš ga nacrtati. Na internetu ima puno korak po korak savjeta kako nacrtati životinje. U tražilicu ukucaj How to draw animals, točno ovo što ovdje piše, i pronaći ćeš puno jednostavnih savjeta kako nacrtati psa ili neke druge životinje. Ako ti imaš psa, izvedi svog psa u šetnju. Potrudi se da to bude na nekoj lijepoj livadi ili u šumici, obavezno uz pratnju roditelja. Ukoliko želiš pronaći neke zanimljive savjete kako crtati životinje ili neke druge predmete, posjeti ovu web stranicu i iznenadit ćeš se. Svašta zanimljivo tamo možeš pronaći. Vjerujem da je ovo vrijeme kada možeš na miru slušati svoju omiljenu glazbu. Također na svojim policama možeš pronaći neku knjigu koju nisi stigao pročitati. Sad imaš vremena za to. Uvijek je zabavno igrati društvene igre. Pogotovo one koje dugo nisi igrao, kao što je čovječine ljutice, domino, šah, uno. Ukoliko ti ništa od ovoga nije privuklo pažnju,
Posjeti YouTube kanal na Facebook stranici Škole za odgoj i obrazovanje. Tamo ćeš pronaći još mnogo lijepih i zabavnih ideja kako svoj dan učiniti zanimljivim. Sretno!